Fondan masa sastojci potrebno je 1 kesica želatina 100 g fruktoze ili dekstroze 900 g sitnog šećera 50 ml vode 20 ml vode priprema želatin preliti sa 50 ml vode i ostaviti da nabubri. U šerpu sipati 100 g fruktoze ili dekstroze i preliti sa 20 ml vode mešati do ključanja. Neka vri oko 30 sekundi, zatim skloniti sa vatre i dodati želatin i promešati. U veću činiju sipati 500 600 g sitnog šećera i postepeno sipati prethodnu smesu i mešati. Postepeno dodavati ostatak šećera, mesiti rukom, kad se umesi ostaviti 30 minuta da se prohladi. Zatim dodati boju, za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe